Put oslobođenja, put povjerenja. U međuvremenu nove javne optužbe ministrice za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, Samiha Borovac, kazala je na sjednici zastupničkog doma da Dragan Čović blokira usvajanje ugovora države sa islamskom zajednicom. Rekla je to odgovarajući na pitanje Denisa Bećirovića zašto država još nije usvojila sporazum s islamskom zajednicom, napominjući da je to urađeno i sa Srpskom pravoslavnom i sa Katoličkom crkvom. Stigao je i Čovićev odgovor, kaže, začuđuje ga što ministrica, koliko god bila u funkciji SDA, iznosi detalje koji nemaju uporište u stvarnosti. Sporazum između islamske zajednice i države je već godinu dana izvan bilo kojeg plana rada u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Ta ministrica nikada sa mnom nije podijelila ni jednu riječ u vezi s tim sporazumom. To je politički lavirint ove države u kojem je završio i ovaj sporazum, kazao je Čović. Taj sporazum jednostavno nije na dnevnom redu, o njemu niko ne razgovara u predsjedništvu, pa nije, naravno. I oko ovoga sam informirao našeg Reisa Ulemu, kad me, ne znam, jednom prigodom kad sam učestitao Bajram, kad sam ga informirao kako to stoji danas. I to je tako, to je jednostavno jedan politički lavirint Bosne i Hercegovine u kojem je završio i ovakav jedan sporazum.